Tim, kako si? Zdravo. Bog. Beto? Preljepa. Hvala ti. Bog. Pablo. Dolazim u Miru. Mir? Ja? Da, Mir. Jako si lijepa. Znači li to da mi opraštaš? Ne, samo da si lijepa. Ništa više. Ne volim se svađati s tobom. Ni ja, jesi se pes. Idemo. Pablo, to je ona pjesma koja ti se sviđa. Ukrašću ti ga na kratko. Gdje je ona? Natalija, draga, gdje si ti? Tražila sam te 5 minuta. Zdravo, Ludmila govori. Draga, ne troši vrijeme na njega. Ne trošim vrijeme. Ne mogu poreći ono što osjećam. Osjećaš prema kome, Nat? Maksiju! A tiše malo, ne želim da te netko čuje. To nije moguće, Nat. Možda griješiš. Ne, nije moguće. Nedostaje mi jako i to već duže vrijeme. I osjećam se loše ovako. Nat, znaš li zašto se loše osjećaš? Zašto? Zato što si jako loše u odabiru dečkiju. Pa dobro, Nat. Kuda ideš, Nat? Leon! Pogledaj. Ona izgleda prekrasno. Divu! Šteta što si ju izgubio.